Dobro jutro, dragi naši. Dobrodošli na naš YouTube kanal. Evo, danas slavimo Svetog Stjepana, blagdan Svetog Stjepana. Negdje se kažeš, još u Dalmaciji se zove Stipan, tu se unutrašnje Hrvatske kaže Štef, Štefica i tako dalje. Evo, sad ću vam kratko o Svetom Stjepanu pročitati. Sveti Stjepan, prvomučenik, jedan od sedam đakona izabranih u počecima crkve, prema dijelima apostolskim. Njegovo ime na grčkom jeziku znači kruna ili vijenac. Prema tradiciji iz 5. stoljeća, Stefanos je grčki, ekvivalent aramejskog kelil, sirsko kelila kruna. Ništa se ne zna o Stjepanovom ranom životu. Nakon Isusove smrti, Stjepanovo otvoreno propovijedanje Isusova nauka i pripadništvo zajednici kršćanskih učenika dovelo ga je do osude za bogohuljenje, a potom i do smrti kamenovanjem. Sveti se Stjepan obično prikazuje kao mladić odjeven u đakonsku dalmatiku, s mučeničkom palmom u jednoj i kamenom u drugoj ruci. Štovanje. Blagdan Svetog Stjepana, Stipanovo, Stjepandan, Štefanje, Stjepanje, slavi se u katoličkoj crkvi 26. prosinca, drugog dana Božića i državni je blagdan u Republici Hrvatskoj i nizu drugih država. U pravoslavnim crkvama slavi se 27. prosinca, a ako se koristi julijanski kalendar, onda je to po Gregorijanskom 9. siječnja. Evo, dragi naši, to bi bilo to o Svetom Stjepanu. Ukratko, ja se nadam da ste nešto razumjeli od svega skupa. Ako niste, dalje možete pogledati si na internetu ili ako imate kako enciklopediju još malo više o njemu. Evo, ja sam vam kratko pročitala o Svetom Stjepanu. Dobrodošli na naš kanal, dragi naši. Evo, još ću vam danas se, osim Svetog Stjepana, slavi i Sveta obitelj. Pa ću vam danas sad nešto pročitati o Svetoj obitelji. Sveta obitelj je pojam koji označava obitelj koju su činili Isus, Djevica Marija i Sveti Josip. Blagdan Svete obitelji je liturgijsko slavlje u Rimokatoličkoj crkvi u čast Isusa iz Nazareta, njegove majke, Blažene Djevice Marije i njegovog skrbnika Svetog Josipa. Slavi se u nedjelju u osmini Božića, najranije 26. prosinca, a najkasnije 31. prosinca, ako Božić pada na nedjelju. Sveta obitelj slavi se u petak, 30. prosinca, zbog zapriječenosti slavlja u nedjelju po Božiću, naime 1. siječnja, se slavi svetkovina Blažene Djevice Marije Bogorodice. Štovanje Svete obitelji svečano je započeo monsignor Francis de Lavelle, kanadski biskup u 17. stoljeću u katoličkoj crkvenoj predaji i bogoslužju Svetoj obitelji posvećen je mjesec veljača. Blagdan Svete obitelji ustanovio je papa Lav XIII. 1893. godine, a odredio da se slavi u nedjelju u osmini bogojavljanja, to jest u nedjelju između 7. siječnja i 13. siječnja. Godine 1969. određeno je da se slavi u nedjelju poslije Božića, što se zadržalo do danas. U Svetoj obitelji očituje se obiteljsko trojstvo na zemlji, otac, majka i djeca. Hrvatska biskupska konferencija odredila je da se u Hrvatskoj na blagdan Svete obitelji obilježava i dan iseljenika, jer je Sveta obitelj doživjela iskustvo iseljeništva prilikom bijega u Egipat. U umjetnosti Sveta obitelj, a dobro, to sad ništa, to je to. Evo, dragi naši, sad smo čuli još jednom današnjem blagdanu koji se slavi danas, a to je Sveta obitelj. Ukratko vam je bilo izneseno o tome što imamo. Pozdrav. Pozdrav.